ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, kad pogledamo ovu našu društvenu i političku scenu, pa nema tko se s kim ne svađa. Od članova obitelji, glazbenici, glumci, sportaši i, nažalost, političari. I to su takve svađe kada pogledamo, recimo, možda to najvidljivije to na, recimo, na političkoj sceni, ljevica, desnica, kao da su smrtni neprijatelji, ne? Kao da su, ne znam, jedni drugima tamo ubili obitelj, silovali, pokrali. Ili kad pogledamo, recimo, na desnici slične situacije, to je nevjerojatno koliko je tu bijesa, svađalaštva, nesloge. Kako? Zašto? Čemu je to stvara? Ne? Što se to događa u ovom našem društvu da je toliko tog gnjeva, bijesa, mržnje ili tih ružnih emocija koje navode čovjeka na čovjeka? A svi smo zapravo dio jedne zajednice, društvene, narodske zajednice, u ovom jednom prostoru od Boga danom, lijepom prostoru gdje bi mogli tako lijepo, složno živjeti i stvarati jedan svijet koji bi bio dobar ne samo za nas, nego možda mogao bi biti uzor za ljude koji žive na nekim udaljenim zemljopisnim širinama, ne? Pa evo, kako bi mogli razumjeti što se to događa, nažalost nije to samo hrvatski slučaj, slične stvari se događaju na globalnoj razini. Pa kako bi probali razumjeti o čemu se događa, pozvao sam u naš studio čovjeka, glumca, pisca, prevoditelja duhovnih tekstova, koji možda malo, eto, kako bi rekao, kroz jednu 3D dioptriju u jedan transcendentni prostor će malo ući kako bi nam možda nešto od toga pojasnio. S nama u studiju je Rajko Bundalo. Gospodine Bundalo, dobar dan i dobrodošli. Svako dobro. Mnogo blagoslovio. Pa evo kako, evo malo smo mi pripremali neke naše teme. Kako vi gledate na to kad, evo recimo ta, sad bez obzira, hoćemo li političku scenu, hoćemo li sportsku scenu, nogometaše, Hoćemo li, ne znam, evo sad najnovije unutar HNS-a su se, Jarnija su poterali. Pa, mislim, dakle, svuda gdje god je moguće događa se takav nekakav rascjep, raskol, svađaloštvo. Nema one neke nježnosti, onog očinskog zagrljaja, pa dobro, možda netko negdje pogriješi, krivo je rekao, pa idemo to nekako probati preći preko toga kako bi zajedno išli dalje. Ne? Ali evo, primjer što kažete, moram naše dragi gledatelje posjetiti onaj lajkić, da nam date lajk kako bi ovo došlo do što više ljudi. Evo, što vi kažete na to? Kad ti cvijeće vene u vazi, onda ga nemoj šminkati izvana, nego otkopaj malo zemlju dublje da vidiš da nije u korijenu crv. Kad crva izvadiš, procvjetat će cvijeće. A izvana možeš ti šminkati koliko hoćeš, neće se ništa promijeniti, cvijet će taj umrijeti. Tako ti je i s ljudskim životom, tako ti je i s narodnim životom, tako i sa životom cijelog čovječanstva. U korijenima čovjeka i čovječanstva postoji jedna sukobljena stvarnost na temelju dara slobodne volje. A to je onaj koji te je stvorio, nije te prisilio na život s njime. On je ljubav. Mi imamo živi dokaz. Svi životi dolaze iz zagrljaja, iz ljubavi. Oni koji su se istinski zavoljeli, muž i žena, i začeli i rodili dijete, oni i u ljubavi odgajaju to dijete, oni se brinu o njegovome potomstvu i povezani smo nekako preci sa potomcima. I nadamo se da će teći ova loza rađanja do u beskraj, što i može, ako to čovjek tjedne. Čovjek nije prisiljen biti dobar ni ići u raj. Sastavni dio dara slobodne volje je i dopuštenje sotoni i demonima da oni mogu ponuditi svoj program. I zato je čovjek biće duhovno, biće nadahnuća. Mi ne možemo početi ništa raditi prije toga nego što smislimo što će. Nama treba nadahnuće. Mi ne možemo ustati iz kreveta ako nemamo nadahnuće zašto trebamo ustati.
evo na najobičnijoj razini. Ali tako je što se tiče našeg života. Dakle, u korijenima naše slobodne volje djeluje Bog ako mi to hoćemo. I koristi priliku Sotona da i on ponudi svoju propast, jer je on izgubio nebo zbog mržnje na čovjeka. A zašto ga je mrzio? Zato što je čovjek jedino biće koje nema svog života. Bog je stvorio svako biće živo i dao mu njegov život. Pas ima pseći život, konj konjski, ne znam, riba riblji, ptica ptičji život, biljka svoj život. Samo čovjek nema svoga života, jer je život čovjekov, život Božji u njemu. Odnosno, život Božje istine ili ti mudrosti. Je li? U njemu i život Božje ljubavi, odnosno Duha Svetoga. Znači, život Krista, riječi Božje, i život Duha Svetoga, odnosno Duha vječne Božje ljubavi. Evo, i mi biramo kojemu ćemo duhu biti vjerni. Ali budući mi nemamo iskustva, stvoreni smo u raju, nije problem biti u raju. Mislim, kad ti imaš obitelj u kojoj sve štima, tata kupi sve, imamo sve, možeš ponositi se kako drugi nemaju, a ti imaš, nije ti toliko atraktivno živjeti u raskoši svoga doma. Nego je izazovno vidjeti kako je drukčije. Zaviriti preko ograde, ići poderanih traperica ko što danas hodaju. Zašto je takva moda, mislim? Imaš sve, možeš sve, na jedan put šuplja koljena, dolje gležnjevi, na minus ne znam koliko, mora biti ženska noga dolje bez čarapa, da se smrzne, da što prije postane propala baba koja će hodati, ne znam, mora imati pupak da prkosi Bogu, pokazivati u modi. Zbog čega je ono jedno vrijeme bilo, ženski pupak se morao vidjeti? Pa to je pupkovina, to je tvoj rod. Prkosiš Bogu. Svi su do sad rađali, ja neću. I đavo kaže, dobro, to si napravila, sad ni nećeš rađati. Prehladi je, ona je sposobi je, nije kadra biti ni supruga, ni majka, nije kadra više ni živjeti, nego mora se ili zdrogirati, ili ubiti prije toga nekoga drugoga. E tu dolaze ta nadahnuća. I ako mlitav čovjek bude, ako ne pazi na svoj život, ako ne njeguje svoj unutarnji vrt, on mora propasti, jer je demon, svaki demon vuče sa sobom druge i to je tisuće demona unutra koji uđu u život, spletu te, oduzme tu snagu i upropaste te i pretvore te u neprijatelje Boga i čovječanstva. Tako da je sve pitanje ovoga nadahnuća, odnosno sve je pitanje riječi ili ne. Riječ određuje što će biti. Dok ne kažeš, neće biti. Kad kažeš idem graditi kuću, onda sve sile u tebi krenu, pa i uspiješ je napraviti. Ali ako ne kažeš, to neće biti. Jeli? Zato smo odgovorni za riječ koja je naš život, jer je to Božji život, život Božje istine, život Božje mudrosti. U Bibliji kako kaže, reče Bog i bi tako i vidje Bog da je dobro. I to vidje Bog da je dobro, to je Duh Sveti. A reče, to je Krist, a Bog, to je Otac onaj koji je stvorio sve skupa. I zato je Bog u sebi sama ljubav. Ljubav Oca prema Sinu, ljubav Sina prema Ocu, ali da ne bude nasilna ljubav, onda postoji i Duh Sveti, pa Sin dadne Ocu, daj to ponesi tati, a od Oca uzme pa kaže daj to predaj Sinu da mu ja to ne guram na nos. To je Bog ljubavi. A nasupret njega stoji ovaj zavidnik, jer on, koji je jedan od najstarijih stvorova, gledao kako Bog stvara i još tamo kaže da je Lucifer svjetlonoša. Pa nije on držao fenjer u mraku da Bog vidi nešto popraviti u svemiru. Nego je pucao od sjaja, od radosti, vidi što je Bog danas napravio, vidi što je danas, vidi ovo, o, zvijezde, o, ne znam po zemlji što sve ne radi. On najstariji. I da je Bog odlučio da se baš u njega uvuče. Jer Bog hoće, kad je završio, on je u sebi sama ljubav. On je htio da i njegov svemir, njegov univerzum bude univerzum ljubavi i zato je svoju svemoć htio staviti u najnemoćnije biće, u čovjeka. U rukicu one male bebe, da ona mahne nekim križićem tamo i da blagoslovi Boži na tu ruku poteku na sva stvorenja. E tu je Sotona osjetio se ovoga, ta što povrijeđen, ja najstariji i da sad ovaj bude bliže od mene Bogu. Ne dolazi u obzir.
U čemu je njegov grijeh? Njegov grijeh je u tome što je on nije htio pristati na svemir ljubavi. Jer je Bog naš slabe stvorio da svoju svemoć, ono sve čime su stvorovi zadovoljni, da sad primamo po najslabijem, da prihvaćamo najslabijega stvora kao što prihvaćamo stvoritelja svoga koji nam je sve dao. Tu se on odvojio od ljubavi Božje i ispao iz univerzuma ljubavi. Ali je ostao trajni mrzitelj toga čovjeka koji je na njegovo mjesto stao, odnosno te žene. Evo, to je korijen svih priča. A dobro, taj crv kojeg ste spomenuli na početku, da. Kako je on ušao u taj prostor? Na koji način i kako ga istirati on? Po slobodnoj volji. E, ima samo jedna zaštita. Onaj koji te stvorio, ako želiš biti njegov, na njegov teren ne može đavao doći. Ja sam tako proživio rat, recimo, to je vrlo zanimljivo moje iskustvo, nisam ni bio svjestan onda, ali kako sam čovjek vjere i kako mi stvarno Bog toliko čudesa daje svako malo, uvijek u korist života, ja sam se zapitao, najobičnije pitanje, Bože, kako preživjeti sad ovo vrijeme? Ovo je vrijeme ubijanja, ovo je vrijeme mržnje, tko zna kome padne na pamet da sad proba oružje na meni. I nisam završio tu rečenicu, iz mene teku druge riječi. Ako se ja sav sakrijem u Boga, Sotona u Boga ući ne može, pa me ne može ni naći, a kamoli me naškoditi. I upravo je tako bilo. Ja sam proživio cijeli rat, a da nisam ništa ovoga aranžirao po ljudsku. Imao sam radnu obvezu u Zagrebačkom kazalištu mladih. Svaki ratni dan moja je žena imala svoga muža u kući, svaki ratni dan moja djeca su imala svoga oca u kući. Evo, na takav način ide. Kad si sav Boži, đavao ne može ništa. I ja kad imam problema, recimo, bilo kakve vrste, osobito koji su teži od mene, gdje ja ne mogu ništa riješiti. Ja kažem, moj Isuse, ja Bog nisam, Božim poslom se neću baviti, zato imam tebe spasitelju. Tebi predajem parnicu svoju, ti se bori protiv mojih neprijatelja. A moji neprijatelji nisu ljudi, nego zli duhovi koji od nas rade ovakav nered. I iziđemo iz te krize, samo vidim riješeno. Ali ne samo to, nego neprijatelji postali prijatelji. Najgluplje što čovjek može učiniti u svome životu, to je proizvoditi neprijatelje. A nažalost, današnje čovječanstvo koje se udaljilo od Duha Božje ljubavi, od Duha Svetoga, koje se udaljilo od riječi Božje, moralne riječi koja je uspostavila zakon života, jer i onda đavli mogu nadahnjivati kako će, današnji čovjek duhovno izgubljen, pod utjecajem svih zlih duhova, on sebi proizvodi neprijatelje i sam je neprijatelj ljudskom rodu. I mi samo gledamo što se to događa s čovječanstvom u ovom antikristovom vremenu, jeli antikristovom, protiv riječi Božje koja nas je stvorila, protiv riječi moralne, protiv zakona moralnoga. Ja sam Bog tvoj, nemaj drugih bogova, a Bog je ljubav, dakle ja sam ljubav. Ja sam te stvorio i sve ti dao. Ne traži druge ljubavi jer ćeš propasti u njoj. Pogledaj iz zaljubljenosti šta se događa. Koliko katastrofa. Kad mi je jedna djevojka rekla, kaže, ja nisam normalna, ne mogu se zaljubiti. Ja kažem, blago tebe ako je to istina. Kako to, jer ljubav i zaljubljenost nije isto. Pa kako možeš reći da nije isto? Pa svi se zaljubljuju. Rekao, svi se zaljubljuju, ali pogledaj što rade. Za čas se rastaju. Poslije toga se mrze, ubijaju jedni druge, progone jedni druge, kolju djecu, višak svojim djeca puste nek propadnu. To zaljubljenost radi. Ja se sjećam kad sam došao na kazališnu akademiju 68. godine, negdje tih prvih godina, 68. do 70. 71. počele su prve one, kako se zovu, crne kronike. Jer sin od Nele Ežišnik je, on je, ja ne znam je li završio akademiju ili nije, uglavnom zaposlio se je li u Vjesniku ili Večernjaku kao novinar, eto da se snađe, i on je onda tražio te atraktivne priče kriminala po Zagrebu i tako je počela Crna kronika. I sjećam se vrlo dobro što je bilo u jednoj od tih stvari. Tamo pored iz Jurišićeve, kad staneš pred poštu, pa s lijeve strane ima onaj jedan prolaz, tamo je bio jedan dućan gdje se prodavala oprema za restorane, za kuhinje i takve stvari. I tamo je jedan mladić došao unutra i sa onom sjekirom za meso sasjekao na komade živu svoju djevojku.
Užas. Eto, to ti je bila zaljubljenost. Djevojkama isto kažem, kad ti neko kaže ubiću se ako nećeš biti moja, bježi od njega, u njemu je đavao jer on ubija. Provirio mu iz usta, ubit će tebe on prije nego ovoga, što se sam ubije. Jeli? Evo takve stvari. Dakle, mi smo potpuno duhovno otupjeli. Jer je ovaj društveni inženjering ateizma odvojio osobito nas kršćane, kršćanske narode, od duhovnog života. Postali smo racionalisti. Jeli? Vjerujem samo što opipam i što vidim, a to nije sav svemir. Jeli? A s druge strane, sotonska društva, okultna društva cijelo vrijeme održavaju svoje obrede. I to klanjaju se i to kako oko sotoni ili svojim demonima, ovisi koje su sljedbe u pitanju. Klanjaju se. Ja sam bio zapamljen kad je onaj jedan obraćenik što je radio u Udbi, što je bio progonitelj crkve, kad je on rekao za sebe da je bio bijeli mag Jugoslavije. Kakav mag Jugoslavije, čovječe? Jugoslavija je ateistička zemlja, mi svi vjerujemo u to, a ti sad na jedan put mag Jugoslavije. I onda je govorio da je u jednoj prilici, kada je neka kineska delegacija dolazila, onda je on magijskim putem se rvao sa kineskim magom i uspio ga je svladati. I onda sam shvatio, kad se sastaju predsjednici država, kaže, razgovarali su 20 minuta. Pa to toliko traje, samo da ne bi slučajno rekli nešto više nego što moraju reći. Oni dođu samo potpisati i smješkati se. A sve nekakva tajna družina pripravila što treba potpisati. I na kraju, kad oni izvrše taj dio posla, to su uvijek zločinački poslovi, na kraju nastradaju oni koji su gore istaknuti. Jer narod zna da su oni bili u državi gore na vrhu. I onda prođu kao svi suradnici koji su htjeli modernizirati svoj svijet. Evo, pogledajmo u arapskom svijetu što se dogodilo. Recimo Saddam Hussein, on je htio napraviti modernu prozapadnu državu svoju, i kad je uspio srušiti staro carstvo toga naroda i toga kraja, onda mu je smještena puška da jeli, ono sa Kuvajtom tamo. Pa onda Kuvajćanima su rekli, branit ćemo vas od Sadama ako dopustite da se potpišu koncesije dalje. E, i na taj način je taj čovjek maknut. Što je napravljeno s njime? Kako izgleda Irak nakon Sadama Huseina, od kad je sreća došla od onih kojima je Sadam služio prije toga? Takav je bio Muhammed Gaddafi. Isto tako. Zaljubljenik u zapadne nove naše vrijednosti. Porušili staro carstvo, napravili su raj zemaljski ovdje, podigli kredite i na kraju kako je završio? Ubili su ga kao psa. I to su obredno ubili jednoga i drugoga. Jer se vrši ubojstvo. Dakle, ubili su oca jednog obitelja, jedne obitelji, ubili su njegovu djecu, ubili su njegov narod, i ubili su duhovnost njegovog naroda i kulturu. Raspao se Irak na tisuću terorističkih ovih sekcija koje kakvih unutra. Raspala se Libija, na šta liči sada, bila uređena zemlja. Pogledajte što se dogodilo u Vijetnamu. 18 godina pakla, napalm bombe, gorila zemlja ispod toga. Ima ona slika, fotografija jedna pod zaštitom i Associated Pressa, gdje ona gola djevojčica trče, djeca, a iza horizont gori, zemlja gori. 18 godina paljenja. I na kraju dobiješ još Nobelovu nagradu što si potpisao mir. Pa što je bio onda Vijetnamski rat ako nema pobjednika u njemu? Jedan veliki eksperiment kako možeš uništavati jedan narod, jer će ti trebati za veće globalne poteze tako nešto. Što je bilo sa Afganistanom? Je li to bio poraz? Ne, nego je napravljena režija da je svak protiv svakoga unutra. Sjetite se one tragične, apokaliptične slike kad ovi siromasi tamo trče za zrakoplovom, love se za kotače da pobjegnu da ih ovi ne popiju drugi.
To su naše nove vrijednosti kako nama zvoni u ušima svaki dan. Kakve nove vrijednosti? Nove vrijednosti su u tome da čovjek više nije čovjek. Nije čovjek. I glavno je pitanje zapravo ovoga vremena, čovjek ili ne čovjek? To je glavno pitanje. A tko je ne čovjek? Vrlo jasno je u Bibliji ko je čovjek, a i po našem prirodnom iskustvu je jasno. Otac i majka čine biblijskog čovjeka, muško i žensko, zače ih i nazva ih čovjek. I onda im je rekao, kaže, plodite se, množite, zemlju napunite i sebi je podložite. To je rijeka rađanja, po takvoj riječi. Ali javljaju se sad kontra riječi. Ti ne smiješ biti muško, ti ne smiješ biti žensko, muško i žensko ne smiju biti skupa, ne smiješ rađati. Jer naše nove vrijednosti legaliziraju ovoga, kako se zove, prostituciju, da se razore brakovi, legaliziraju eutanaziju. Ne može đavo dočekati kad će starac umrijeti i to mu je previše, nego daj ga pod zemlju što prije možeš. I odvoji ga od njegovih, tako da on proklinje svoje potomstvo tamo u onom predvorju za umiranje u tim staračkim domovima. Zamrzit će one koje je volio i prokleti ih da ih đavo može odvući u pakao. Tako neće imati sreće ni otac, ni djeca, ni majka, ni djeca kad ih prokunu. Jer prokleti znači predati đavlu, a po slobodnoj volji Bog neće se u to petljati jer je dao dobro, kako odlučiš tako neka ti bude. Imaš takve stvari. Evo, tu je problem, jer zapravo cijelo vrijeme je jedna velika prijevara da se radi o sekularnom svijetu u pozadini koje je itekako religiozni, sotonski i demonski svijet. Onda je mene zanimalo šta će biti, što se to s crkvom događalo, jeli? Pa su me zanimali s našeg terena ovdje, zbog čega je toliko neprijateljstava posebno među slavenskim narodima. Slavenski narodi su odreda gostoljubivi, moralni narodi, dok nije došla modernizacija, da budeš sve suprotno od ovoga. Ako ništa drugo, da šilt kape okreneš na glavačke, da se vidi da si idiot kad hodaš tako. Jer to ne služi ničemu što je od ostrag. Ali treba tako biti, samo da ne budeš normalan. Ja se sjećam u kazalištu mladi, kad smo tamo počeli igrati, onda ima onaj tamo Atri Mali, i tamo jedan mladić, jedan hoda raskopčanog šlica, zavrnutih rukava, kako se to tad nosilo, i hoda, a pazi da mu hlače ne spadnu tamo, jer je sad to nekakav šok njegov unutra. Zamisli. Jer se nešto mora napraviti po čemu će se znati da si ti. I mnogo mladih strada po tome što moraju biti avanturisti da bi bili prihvaćeni u svojoj sredini. Pa se onda rugaju jedni drugima tamo. Pa piše Sveti Pavao, na kraju vremena pojavit će se izrugivači. Pa danas je to vrijeme izrugivača. Svi se svima izruguju. Svak svakoga vrijeđa. To su sve sotonska nadahnuća. I dok ne odrediš se na kojoj si strani, nećeš riješiti problem neizvjesnosti svoga života. Evo, recimo, molitelji na trgu, kada molitelji, recimo, svake prve subote u svim većim gradovima u Hrvatskoj, dođu molitelji vani, pa mole se, okupi se uvijek oko njih jedna druga skupina koja to pokušava onesposobiti, onemogućiti. Što je to? Što se tu da? Je li to neka borba duhova ili... Pa to je borba između Krista i Antikrista. To je prava slika borbe iz jednog duha Antikristovoga i duha Kristovoga. Pazi, najprije Sotona jako voli žene. Zašto? Zato da ih uništi. Zašto? Zato što su one majke čovječanstva. Bez žene koja će roditi, čovjek ne može nastati. Iako žena ne može roditi ako ne dobije sjeme od muža svoga. Znaš. I zato se išlo na razdvajanje muška i ženska. I na sukobljavanje muška i ženska. Išlo se u početku na, ne znam,
kad su počeli hollywoodski filmovi, onda se išlo do golotinje nekakve, pa to je bila atrakcija u svoje vrijeme, ta je prva seksualna revolucija 60. godina, što su izrodili onda djecu cvijeća i ovako, koji su u svojoj doktrini, šta su ono, bila je bitna zaštita žena, životinja i ne znam čega nešto. Uvijek se nešto Sotona brine o ženi. Da je oslobodi i sačuva od koga? Od muža koji će od nje napraviti ženu i majku, od djece kojim će se ona veseliti, jer nema ni jedne žene koja se iskreno udala, a da ne voli svoju djecu. I čak kad je muž ostavi, ona umire sa svojom djecom, znam ih mnogo takvih unesrećenih, ili ne bježe od toga. Ali kad te uhvati ludilo da moraš biti moderan i moderniji od ostalih da bi bio prihvaćen u svome društvu, e onda počinje tragedija za tu dušu. Jer onda društvena briga o ženi, znači štiti ženu da ne bude supruga i majka. Kad ona nije supruga i majka i kad nema užitka u zagrljaju svoga muža koji je volio, ne bi je ženio da je nije, ili ona njega voljela, nego na jedan put nema više te ljubavi. Nema ljubavi djece, ima osjećaj krivice abortusa silnih unutra, mora pokazati svoje spolovilo i svoju golotinju svakome na svijetu. Već kad je mala djevojčica, mora doći, sjesti, pušiti, zapaliti, fiksati te se ne znam što, jer neće biti primljena unutra. Danas djeca žive u strahu da ne budu anakroni, kako se to kaže. Jeli? I onda moraš to učiniti, ona jadna nema još ništa, još je mali ormarić, nema ni grudi, ni oblina, nego mora odmah zapaliti, dimiti, napiti se, probati drogu, probati sve što će je uništiti. I što će onda takva žena oslobođena, o kojoj brinu Ujedinjeni narodi, a ne otac, majka, muž i djeca? Ujedinjeni narodi, ma nemoj mi lagati, to je lažna priča, kakvi ujedinjeni? Narodi su toliko razjedinjeni da to nema veze sa Ujedinjenim narodima. To je institucija jedna koja je stvorena, pod kojim kišobranom se ovo događaju svi ratovi. Kad su Ujedinjeni narodi spriječili i jedan jedini rat do sada? Nikad, nego su asistirali procesu rata. I onda su dali neku deklarativnu izjavu na završetku rata. Evo, tobožno postigli smo mir. Znate. I tu je problem. Znači, u tome napadnuta je žena najprije. Hollywoodski filmovi su je razgolitili. Zapravo ima još ono prije toga, već kad je to u Pragu je. Ovaj naš glumac Zvonimir Rogoz, on je igrao u prvom porno filmu, takozvanom, je li, u ono vrijeme sa onom Hedy Lamar. Ona je bila tamo. Da, nisam to. Je, on je nama pričao. Ja sam s njime igrao još dok je bio živ. Imao je on 100 godina, čak i zgodan vic neki ispričao. Bila mu je jako ljubomorna žena na njegove te ljubavnice. I kaže, zamislite, i ona meni kaže da se ona bude bacila kroz prozor. I ja je otvorim prozor i kažem, izvolite milostiva, i ona to nije napravila onda. To je njemu bilo duhovito. Jeli? Ali od onda, znači od te malo pomalo golotinje, stalno ženu se razgoličavalo da je svak vidi samo muž ne. A da muž, gledajući što se s njome događa, bude ljubomoran, pa kasnije kad se rastane, kad on izgubi sav smisao svoga života, onda prije nego što može ubije najprije nju i djecu, pa na kraju sebe. Pa ova ubojstva muževa nisu slučajna. Niko ne istražuje korijene zašto je to tako došlo. Koliko je društvo u odgoju muških utjecalo sa ovim agresivnim filmovima, stilovima, ne znam, buntovnicima bez razloga, kako se to zvalo. Jeli, koliko je utjecalo da se mladi muškarac formira kao nasilnik. A ne što je on učinio. Uvijek ide se što je on učinio, pa ćemo ga kazniti. Vidiš da se samo radi o kaznama. Samo propisi koji će proizvesti nered i onda kazne koje će likvidirati čovječanstvo. To je stil ovoga vremena. Jeli? Borba protiv žene. I sad vidi se dokle je to došlo. Znači, žena je postala svačija, samo nije više svoja, samo nije više, ne pripada više moralu svoga roda kakav je bio prije toga,
ne pripada, koju je volio i koji je voli i dalje i plače kad krene krivim putem. Nesretni su roditelji kad im kćeri krenu krivim putem. Jer znaju da će stradati, upropastiti se, ali je društvena zaštita ograda, ne smiješ djetetu svome ništa. Dijete ima dječja prava. Najprije je laž da itko ima ikakva prava. U svemiru nitko, ni jedno stvorenje nema nikakva prava, jer ništa nije ovoga njegovo. Pravo ima samo vlasnik onoga što je stvorio. Bog je sve stvorio, prema tome jedino pravo ima Bog na sva svoja stvorenja. A ovo su lažna prava što se daju, u koje će izvršiti nered. Jel? Evo, to je zamka u kojoj se nalazi cijelo čovječanstvo i stenje danas, jer Sotoni se žuri da što prije nestane ljudskoga roda i zato više ne može sakriti. Ne može sakriti svoju pakost, nego ide ubrzano. Nakon razgolićenja kroz filmove, počeli su preljivu ovdje, onda u društvenoj organizaciji rada. Muž sa tuđom ženom i žena sa tuđim mužem provodi, ne znam, 8 sati, 7 sati, umorni dođu doma, nagledali se muški, ženski, ženske, muških, a sve tuđi. Sa svojom više ne zna što će razgovarati osim o problemima, pucaju brakovi, nastaju preljubi. Iza toga što se događa, znači ide se još više razgolićavati, onda ide se na ove, kako se zovu, nudističke plaže, gdje su sve generacije gole tamo. Otac, majka sa djecom, sa prijateljima, svi su goli tamo, djedovi, bake s njime. Dakle, kompletno bestidno cijelo jedno društvo koje je do sad morar čuvao, jer spolnost nije javna stvar, spolnost nije semafor u gradu da se orijentiraš. On je intimna stvar muža, žene i Boga u njima koji stvara taj ljudski rod. I malo dijete može spavati zajedno s roditeljima dok ne postane svjesno da je dijete i osobito svoje spolnosti. Kad postane svjesno sebe, nije mu više vrijeme u spavaćoj sobi oca i majke, jer spavaća soba oca i majke je svetište života u toj obitelji. Onda iza toga kreće iza nudističkih plaža, ide se javni spolni odnosi po parkovima, po klupama, po ne znam gdje, po morskoj obali. Nema više stida nikakvoga. Znači, potpuno, potpuno uništenje spolnog života. Nije ni to još dosta. Nego onda dolazi takozvana seksualna orijentacija, a zapravo dezorijentacija. U svojoj osnovi se radi o seksualnoj dezorijentaciji. Da ti na jedan put ti govore da si neko drugi. I onda imaš pravo izabrati svoj spol. Onda nije ni to dosta, nego trebaš sada, nakon što je promiskuitet prešao sve granice, da se ljudima već zgadila spolnost, ima toga ko blata već, da gadi ti se više, ne znaš nego kakve užasne stvari rade. Pa pričao mi je jedan od kolega glumaca, neću reći koji je, on je toliko pod utjecajem droge i alkohola bludničio i kaže, sad me progoni što sam sve tim djevojkama radio. Na koji sve način, kaže, na kraju sam vršio veliku nuždu nad njima. Sotonizam do kraja, upropašten on, upropašten mu brak, upropašteno sve ovako. Vidite, sve je to užas jedan koji je proizveden i sad je zadnja moda promijeniti spol. I imam prijatelja jednoga tamo u Velikoj Gorici kod mene, koji mi je rekao, moja kćer u 7. razredu mi reče, sve djevojke su, jedva čekaju kad će biti punoljetne da navrše 18 godina, pa da mogu promijeniti spol. Mijenja se kirurški. Ja sam imao priliku, za vrijeme rata kad sam vodio ove radioemisije na Velikoj Gorici, onda mi je bila u gostima jedna časna sestra, pa me vodila u taj svoj samostan gore u Šestinama, jer bila mi je gost u emisiji, pa sam je odvezao nakon toga u samostan. Kaže, odi da ti pokažem nešto što još nisi vidio. Kaže, tu ima jedno ljudsko biće koje je nekad bilo muško, a kaže, onda je išao u Beograd, pa su u oči rata izvršili transplantaciju, napravili su od njega žensko. Ja kad sam došao tamo,
nije on bio u samostanu, nego vani na klupi u dvorištu. I onda je ona mene predstavila nešto. I sad to ljudsko biće, to je mladi čovjek nekakav bio, sjedi kraj mene. Ja sam se tresao ko da oni vibratori što razbijaju asfalt. To, cijelo biće u meni drhtalo, ne od straha, nego od prisustva đavolske sile koja je napravila nakaz od tog čovjeka. I pamtim da mi je samo jedno rekao taj ili tato Bože ta. Kaže, tek sad ne znam tko sam. Tek sad ne znam tko sam, kad je odrezan spol i prišiven tuđi spol na njega. Užas. Užas. A što se zapravo dogodilo? Đavao iznutra, budući ima bludne korijene, on govori ti si žensko, ti, to je oblik ovog uroka. Recimo urokci, dobro, to nije sad bitno. Kad se govori zla riječ i ponavlja stalno, slomiš dušu da ona pristane na to. Kad nekome govoriš ti si idiot, onda čovjek povjeruje da je idiot i prihvati zapravo duha idiotizma i stvarno živi kao idiot, a inače nije stvoren takav. E, i znači prihvati sugestiju da je žensko. I onda mu đavo kaže, ti trebaš promijeniti spol, jer to je sad. Onda ga vuče tako da slučajno ne bi bio došlo do začeća i rađanja čovjeka, mora ga maknuti, izolirati, makar u samicu tu unutarnju, da umišlja da je to što jest, jer ga đavo tišti, tlači, muči dušu unutra. I na kraju mu kaže ovoga, idemo promijeniti spol, i kad promijeni spol, onda ga napusti. Onda nastaje katastrofa da takvi ljudi izvrše samoubojstvo. To su prijevare đavolske. To je posljedica ateizma. To je plod humanizma koji se pojavio kao otpor na kršćanstvo, i sve što danas gledamo plodovi su humanizma. Odnosno, te jedne sugestije da treba čovjeka odvojiti od Boga i dati mu slobodu. Koju? Anarhičnu slobodu. Jer sloboda ne postoji nigdje drugdje nego u Bogu. Dijete je slobodno samo u ljubavi onih koji ga ljube, prije svega oca i majke. U ljubavi je sloboda. Izvan prave ljubavi nema slobode. U seksu nema slobode. Imaš osjećaj krivice, imaš osjećaj progona. Puškama te progone okolo onih koji... Kad se razori jedan brak, pa koliko suza se tu prolije? Onaj ko je oštećen, on roni suze i proklinje onu ili onoga koji je razorio blag. Roditelji proklinju, drugi proklinju. Pa to je milion proklestava padne na tu dušu i sve njegovo, i poslije toga onda se čudi zašto ga demoni čupaju. U ratu još gora stvar. Kad ti ubiješ čovjeka, bez obzira koji je on i gdje je, najprije ko je tebi rekao da ti smiješ maknuti, da ti određuješ kad će ko morati biti maknut s ovog svijeta. I onako smo svi predviđeni da odemo. Ko je to tebi dao pravo? Ubijaš čovjeka kojem ne znaš ni ime, ni prezime, ni si ga ikad vidio, zato jer ti je netko rekao, jer ne misliš svojom glavom i svojim srcem da nije dobro ubiti čovjeka, jer ubijaš svoju ljudsku narav. I kad ti ubiješ čovjeka s druge strane, kogod tamo plače, otac, majka, žena, djeca, prijatelji, rodbina, daleki poznanici nekakvi koji su čuli za njegovu smrt, oni svi proklinju onoga koji je to učinio, i onda tisuće prokletstava pada na toga čovjeka i na njega. I to onda ostaju strašne posljedice. A što je kad čovjek brani svoj dom, svoju domovinu? Pa? Ma to je druga stvar. To je druga stvar. Ali mora se, ako ne izgubiš kontakt s Bogom, onda ćeš postupiti kako ti đavo, jer je pitanje čije ćeš nadahnuće prihvatiti. Ja imam prijatelja jednoga dolje iz Dalmacije, jako je drag čovjek. Kaže, kad je počeo rat, odigli su me tamo, i kaže, preno to čovječe, kud god treba ići, kaže, ono, samo idemo, bio sam spreman ubiti. I onda za svaki slučaj kršćanin sam, da otvorim Bibliju, da vidim što je, i otvorim, točno na redak ne ubi. I kaže, moram ti priznati da sam se razočarao, kaže. Ali sam pazio da ne radim zločine nikakve. Druga je stvar, ako se moraš obraniti, nešto što nadilazi tvoje snage.
ali da baš svjesno ideš ubijati nekoga ko ne znaš, koga ne znaš, a ne znaš ništa zašto se ovo dogodilo, jer nama ratovi dolaze preko noći. 5 dana prije nego što su se počeli javljati ti skandali, ljudi su živjeli u miru, u prijateljstvu, najedanput su se sablaznili od ovoga i podijelili jedne protiv drugih. I baš sam ovdje nešto zapisao danas kad sam govorio, ovo je možda jako zanimljivo, malo sam mislio kao nekakva priprava. Glavno političko pitanje današnjih naraštaja nije čovjek ili ne čovjek, nego nabrajam sad redom. Je li netko pro-palestinski ili pro-izraelski? Je li netko pro-ruski ili pro-zapadni? Je li netko pro-srpski ili pro-hrvatski? Je li netko u Bosni pro-bošnjački ili pro-srpsko-hrvatski? Je li netko pro-kršćanski ili pro-muslimanski? Je li netko pro-patriarhalni ili pro-modernistički? Je li netko većinski ili manjinski? Ta prava i tako dalje redom. Znači, to je zapravo kad pogledaš, čovjek je nestao kao identitet, nego tko si, za koga si, sa koje si strane. Dakle, ucjena svakoj savjesti. Onda sam isto razmišljao ovdje sad, u ovo vrijeme još to traje, uvjet da opstaneš na zapadu i da mrziš nekakvoga Putina i nekakve Ruse. I kao čovjek kršćanin, prema onome što piše tamo u 10 Božjih zapovjedi, pa mislim se, a ko si ti da meni uvjetuješ da ja živim na zemlji zato samo onda kad ja mrzim nekoga? Ako ja mrzim jednog čovjeka, bez obzira ko je on, iz koje je naroda bio, ja mrzim čovjeka što ga je Bog iz ljubavi stvorio, iz ljubavi u smrt je poslao svoga sina Isusa Krista da otkupi nas i iz ljubavi mu oprašta sve njegove grijehe da ga vrati natrag u raj. Ako ja ubijam jedan narod, ja ubijam narod kojeg je Bog stvarao i njeguje ga stoljećima i strpljiv je sa svim njegovim zlima, ne bi li što više tih ljudi spasio. Pazi, danas su stvari ultimativne. Uzmi ili ostavi, kako su ovi mirotvorci došli. Došli su ovdje u naš rat, uzmi ili ostavi. Takva je riječ bila. Dobro, kršćanstvo spominjemo, ali mislim, toliko i to pod katolici, pravoslavni, protestanti, razne denominacije, mene, sve to antagonizirano nekako. Jest, jest. Razumio sam samo iz područja duha. Što se događalo na duhovnom planu sa tim narodima da oni danas tako izgledaju i da se takve stvari događaju? Znači, već od samog početka imamo veliko društveno čudo kad Bog upetlja prste u ljudske nesreće pa izvede Hebreje iz egipatskog ropstva, pa se pojave ona čudesa kakva nijedan narod nikad nije dobio, da pređu preko Crvenoga mora po suhu, a egipatska vojska potopila se tamo poslije toga. I daje im zemlju kojom teče med i mlijeko. I pred njim izgoni onih 6 ili 7 naroda, ne znam točno koliko ih je, i tu zemlju bogatu predaje tom svom narodu. Međutim, taj narod mora proći 40 godina kroz pustinju da položi ispit vjernosti. I već je tamo nastao raskol unutar hebrejskoga plemena, jeli? I postoje oni koji su se vratili egipatskim loncima, bolje nam je biti u ropstvu pa imamo nešto, jeli? Nego sad da izginemo ovdje u ovoj pustinji. A postoje oni koji su izdržali do kraja i došli su tamo. I postoji Mojsije koji je bio određen da bude ubijen i zapravo je već bio ubijen u smislu da je bačen u Nil, jeli? Ali kako se Božja mudrost pobrinula za to dijete koje je trebalo žrtvovati da bude ubijeno? Sestra ga je stavila u košaru, oblijepila to i vidjela gdje se faraonova kćer kupa tamo, pa je onda njega stavila malo više i došla do faraonove kćeri i tad je naišla košara i ova se oduševila, dijete unutra, hebrejsko dijete unutra. A to mu je sestra njegova napravila da... I onda uzme ta faraonova kćer, posvoji to dijete.
i predloži njoj, imam jednu Hebrejku, može ga dojiti, a to je majka Mojsijeva bila. I on odraste u ono što jest. I kad je vidio nepravdu prema svome narodu i gore, onda je zapravo išao zaštititi svoje, jeli? Pa je ubio onoga jednog Egipćanina i sutradan kad je upominjao svoje da ne rade zlo, kaže, a jeli tako, a jučer si ubio Egipćanina, onda se prepao pa pobjegao u pustinju i što će u pustinji koga sresti nego Boga? Bože, što je ovo, što se ovo sad događa i kuću sad? I tu je on koji je od svojih žrtvovan, od faraona žrtvovan, mogao biti samo Božji. I zato je on kao samo Božji dobio Božju objavu i dobio zadaću da prevede taj narod u tu zemlju. Ali sam mislio, razmišljao, zašto je Bog istjerao onih tamo 5, 6, 7 naroda koji su bili tamo. I onda mi je došlo da pogledam u Bibliji, jer su mi dolazile neke riječi, dobro, neću sad spominjati koje su mjesta, i Nimrod i Sinear, eli. I znam da je negdje iz Biblije, ne znam što je, idem vidjeti. Sinear je bila ona država koja se nalazila negdje na prostoru valjda Sirije ili onoga kraja danas koji je. A Nimrod je bio prvi čovjek koji je osnovao prvu državu na svijetu, prvi velmoža je bio, jel? I onda sam išao gledati ko su oni. Pa sam išao u rodoslovlje, počevši od Adama, pa nadalje da vidim gdje ću naći Nimroda, gdje ću naći ove koji su. I otkrio sam da su oni potomci Kamovi. Jer znači, Abraham je imao tri sina. Sema, Hama ili Kama, kako ko piše, i Jafet. Nije to Noa bio? Noa. Ne. Šta sam rekao? Abraham. Ma ne, kakav. Noa. Imao je tri sina. I taj srednji sin je napravio onu gadost da je, kako piše u Bibliji, otkrio očevu golotinju. Jeli? I onda su druga dva brata išli na traške da ne vide očevu golotinju, pa su pokrili gologa oca tamo. Jeli? Znači, otac je bio na spavanju. Ako su oni išli da ga pokriju, jer bi otac se digao i nešto bi napravio da nije spavao. Međutim, znam jednog egzorcistu koji je tako, kaže, izgonio sam sve zloduhe koje Biblija spominje i svaki je morao na ime Isusovo izići, pa me zanimalo što ovi sotonisti koji zazivaju duhove, poznaju ih, što oni govore o tim duhovima, i tamo sam naišao na zanimljiv podatak. Oni tvrde da postoji jedan zloduh koji ima dva lica, lice starca i lice oca, lice starca i lice mladića. I kažu da je to Kamov ili Hamov duh. I oni pišu tamo da je Kam ili ti Ham, kako ga ko prevodi, na spavanju silovao svoga oca. Naravno da Biblija to čednije kaže, da neće reći na tavo, nego otkrio oče u golotinju. Kao što kad kažu pozna svoju ženu, Adam, jel, to se misli na spolne odnose, jel ne, ali evo, tako je čedno rečeno. Znaš. I onda sam razumio zbog čega je mogao Noa, koji je Božji čovjek, prokleti svoga sina. Kako može čovjek koji je sav žrtvovan u ljubavi, koji voli svoju obitelj, koji je napravio koravlju da je spasi, kako može svoga sina prokleti? Pa samo zato, ako je to takva gadost bila, da je sam Duh Boži izrekao to prokletstvo iz njega. Kad si takav, ne znam, za njega govori. I njegovo potomstvo je zapravo ovo sve što se do dana današnjega događa na Bliskom istoku. Područje Sirije, područje Iraka, tamo se nalazi i kula babilonska, tamo se nalazi i Sodoma i Gomora, tamo se nalaze, ne znam, sva taj, kad i pogledaš, znači cijeli taj prostor, cijelo vrijeme to potomstvo Kamova nema blagoslova do današnjega dana. A to su mase naroda. I ti narodi koji su protjerani ispred očišćenog Božjeg naroda, koji se u pustinji pročistio i došao u obećanu zemlju, Bog je, dakle, tim obnovljenim koji su mu se vratili predao tu bogatu zemlju, a njih je protjerao s toga mjesta.
Evo, i tako kad vidiš da neki narod propada, ne propada zato što je Boga zaboravio, nego više ne zna čime da ga udari pa ga prepušta njegovoj propasti. Zbog grijeha se propada, jer Sotona smije doći samo na ono što je njegovo, njegov je samo grijeh. Kad nema grijeha, kad je grijeh oprošten, on ne može ništa učiniti. I na tom principu se događaju ova čudesa kršćanskih ozdravljenja i drugih vrsta baš pravih čuda. Jer Sotona gubi pravo biti tu i ne može više činiti. A dobro, zar ne bi tu crkva trebala sa svojim duhovnim autoritetom pronaći neke odgovore na ovakve izazove o kojima pričamo? Crkva je pronašla, kako da ti velim, u ljudskom dijelu. Jer postoje dva elementa u crkvi, božanski i ljudski. Ljudski dio je uvijek sklon grijehu. Nisi Židovi nekakav posebni narod, nadnarod, nego su i kršćani i Židovi i svi ovi drugi takozvani poganski narodi, svi smo mi isti ljudi, jednako smo skloni više na zlo nego na dobro. Više isprobati avanturu nego ono što znaš da je dobro. Jeli? I na njima je Bog je njih izveo iz ropstva. A oni počeli opet se tamo živjeti, praviti hramove vračarske demonima, ne znam, ženiti se sa tim ženama koje su bile demonske, jer je Bog htio očistiti taj dio ljudskoga roda kojeg je proveo kroz pustinju, da se ne žene i ne udaju, da se ne miješaju zbog duhova. Ne zato što ne valja čovjek, nego ne valja duh u njemu tamo unutra. Nemojte se ženiti s đavlom, sa demonima u tim dušama i u njihovim običajima. I onda ih Bog prepušta. Onda, znači, dolazi nakon toga, idu u babilonsko ropstvo. Nakon babilonskog ropstva, znači u egipatskom, pa u babilonskom, i kad se pokaju, vrate natrag, Bog ih uvijek prima. I onda prođe ne znam koliko tisuća godina, onda dođe živi Bog koji Božja djela čini, koja nikad nitko do sad učinio nije, da može obećati da će na kraju svijeta doći, da će izvršiti žrtvu, prorekao je sve što će biti s njime i što će biti sa povješću ljudskoga roda, do svršetka svijeta. Jer niko takva čuda nije činio kao što je činio Isus i još je dao da to čine i ovi... oni koji su njegovi učenici. I meni se dogodilo, svako to čudo se u mome životu dogodilo se. Samo Bog nas može stvoriti, samo On nas može iscijeliti, obnoviti, samo On nas može spasiti kad smo u krizi. Eto. Sad kad ste spominjali Izrael i ovaj rat tamo između Izraela, Hamasa, Palestine, često su ti nekim proročanstvima govori kada će se obnoviti hram, da će doći ta neka. Je li moguće da sad ovo, jer ovaj sukob ne izgleda kao ovi do sada raniji, jer teško, ovo, kao da prelazi neke okvire iz kojih se to više neće moći kontrolirati. Ne? A ovdje se radi izgleda o završnoj fazi antikristovoga posla na zemlji. Jer mu je malo vremena ostalo, pa više i ne skriva svoje namjere. Ne li? Podjele unutar Božjeg naroda traju od početka. Rekao sam i među Hebrejima već u pustinji. Pa kasnije isto, recimo kad je Isus došao tamo, nakon toga oni su se uzdali u Masadu kao neosvojivu, međutim to što je neosvojivo, to je bio zapravo znak propasti. Nećeš se spasiti Masadom, nego te Bog spasio u Egiptu, spasit će te i ovdje ako budeš njegov. Ali uvijek imaš tih duša koje ne žele Bogu, hoće prečicom, daj ti meni 5 minuta užitka da uprostiš u seksu, jeli, pa makar dušu prodao đavlu. I stvarno poslije toga propada, jer posljedice su strašne. Kad riba zagrize mamac na udici, gotovo je, nema više vode u kojoj će biti. I tako se događa sa grijehom. Jeli? Tako da imaš stalno to, došlo je do raslojavanja unutar ovoga judejskog naroda ili židovskog. Žid dolazi od francuskog jude, piše se pa se čita žid. To je znači judino pleme. Izabra Bog judino pleme iz njega. Tako je, ista stvar se događala i u kršćanstvu.
Krist je napravio čudesa, masovno se krenulo tim putem i onda me zanimalo kako je došlo do istočnog raskola, koji je sudbinski odredio, recimo, sudbinu konkretno na našem terenu ovdje katolika i pravoslavnih, neću reći Srba i Hrvata, ne znam, Crnogoraca i Hrvata, ne znam, nego pravoslavnih i katolika, jer se radi o duhu, o vjeri, o pripadnosti crkvenoj zajednici. Zašto je kod nas ovako vruće tlo? Zašto je Balkan bure baruta, kako su ga namijenili, zovu i koriste se njime? Zato što kad koriste sukob istočnog raskola, da međusobno ratuju oni koji su se opredijelili za Krista, jeli? Kad počnu ubijati, a Bog kaže ne ubi, Duh Sveti ih napušta. I onda nastaje ateizacija cijeloga toga naroda i propast toga naroda. Jer kad je u rukama đavoljima bio i kršćanski, onda se i življavaju zlodusi na njima. Zato stradaju svi koji u tom sukobu, s jedne i s druge strane. Jeli? Zanimalo me što je zapravo bio prvi raskol. Prvi raskol je bio na ljudskoj razini. Odvoji čovjeka od riječi Božije. I tu su stvarno uspjeli napraviti teolozi tu zbrku. A kad je pukla crkva? Kad su pismoznanci i farizeji, to jest teolozi, danas bi se reklo, i lažni kršćani koji su formu obdržavali, a nisu živjeli iskreno, nisu stekli Duha Svetoga kao dar Boži zato što su vjerni riječi, jeli? Oni su se međusobno posvadili. Zašto? Jer istočni raskol je nastao na temelju raspada Rimskog carstva. Sotona koji je napravio to imperijalno Rimsko carstvo, koje je gazilo sve pred sobom, a današnji njegovi sljedbenici žele obnoviti Rimsko carstvo, ujediniti to što nije uspjelo Rimljanima, onda i vladati, a potomci su hebrejskoga i kršćanskoga naroda. Onda su poglavari crkve se smjestili u carske dvorove. Ušli su i u Rimu, ušli su i u Carigradu, odnosno Konstantinopolu unutra, i zbog raspada Rimskog carstva oni su doživjeli svoj nered međusobno. I počeli se međusobno, jer su sad na jedan put ovi Grci koji su bili potčinjeni pod Rimom, konačno su živnuli, nema više Rima, a ovi koji su se navikli biti u carskim prostorima, ali mi smo primat, ovdje je Sveti Petar, tu je Sveti Petar ubijen. Nije tu Sveti Petar, tu je Sveti Petar ubijen. Tu je Sveti Pavao ubijen, tu su mučenici kršćanski. Mučeništvo je u Rimu i do današnjega dana. Kao i na istoku, u Jeruzalemu. Ja sam bio u Jeruzalemu, tamo ja imam osjećaj, ja sam doživio. Isto je stanje tamo, duhovno stanje, kao što je bilo u Isusovo vrijeme. Nevjerojatno. Jedan teški, čak mi je gospodin govorio nešto o tome, ali dobro, to je iz mog privatnog dnevnika, to nije potrebno pričati. Znači, razdvojili su ih teolozi. Oni su se posvađali. Oni su jedni druge prokleli. Poslani su da blagoslivljaju, a ne da đavlu predaju one koji vjeruju u Boga, ali eto, ne slažu se sa njihovim pismoznanačkim zapisima. I što se dogodilo? Oskvrnuli su oltar Svete Sofije. Sofija grčki znači mudrost, mudrost je zapravo Krist, je li riječ Božja? Znači, Kristov oltar u Konstantinopolu, na njemu su napisali anateme, prokleli su jedni druge. Napisali su, ne znam ko je prvi, a ko drugi, uglavnom i Rimljani i ovi Grci koji su tamo se svadili, prokleli su na tom terenu. Zato to više nije kršćanska crkva, nego je pripala islamu toliko godina. Tu je posljedica bila. Međutim, kako je preživjela istočna crkva? Na temelju duha koji je evangelizacijom ucijepljen u te narode. To imaš kod nas, recimo, nakon ateizacije Drugog svjetskog rata. Ljudi su se vratili gdje? Zašto se vraćaju u crkvu? Zato što taj duh crkve po mentalitetu i po tradiciji njihovoj živi u njihovom odgoju. Nisu ostali bez duha.
Zbog toga je preživjela istočni raskol do sada. Oni se krve međusobno, mrze se i tako on održava neslogu, odnosno proba otkidati komade, da se sablazne ljudi, da otpadnu od vjere. Eto, nema Boga kad je tako. Ima Boga, nego niste vi kako Boži, pa zato vam se to događa. Ja? Onda je Sotona, kad je izgubio tu bitku, da mu nije uspio istočni raskol, ali ga drži stalno kao liniju fronte gdje će crkva stradati, onda je posegnuo za drugim raskolom. A u drugom raskolu što se dogodilo? Znači, bilo je potrebno kršćane odvojiti od Duha Svetoga da bi mogao ih svladati i uništiti tu crkvu. A Duh Sveti je sišao na Mariju, tamo na vještenje je bilo, Duh Sveti sići će na te, osjenit će te, začet ćeš sina, nadjene mu ime Emanuel, što znači s nama Bog, jel'i? On je sišao na Mariju. Jedino je na nju sišao. To je pouzdano biblijski. Samo Marija ima Duha Svetoga. Ali ima još jedna zanimljiva stvar. Tamo kad su apostoli nakon smrti Isusove, piše u Djelima apostolskim, da su bili revni u molitvi zajedno sa onim ženama koje su pratile Isusa i Isusovom majkom Marijom. Dakle, kad su s Marijom bili u molitvi i sa tim pobožnim ženama oko nje, tada je Duh Sveti sišao na apostole. Nisu oni negdje u birtiji bili, pa evo, sletjeli oni plameni i sad smo mi, eto, dobili silu s neba. Ne, nego kad su s njom bili i kad je Isus izvršio žrtvu otkupljenja, umro je za nas da mi ne moramo umrijeti. Porazio je Sotonu da se mi ne moramo boriti protiv njega i dao nam je put evanđelja na kojem Sotona ne može biti. Da se držimo tog puta, a ne da skrećemo s njega. On je otišao na nebo. On više nije ni u Rimu, ni u tamo na Kamfanaru, kako se zove u ovoj, grčka crkva, odnosno pravoslavna, to je u Istanbulu ili na istom mjestu, gdje je, ni u Moskvi, ni u Zagrebu, ni u Beogradu, ni ne znam gdje, nije na zemlji Isus, on je na nebesima i obećao je da će doći k nama na kraju, ali je Duha Svetoga po Mariji dao crkvi, da ona vodi crkvu. I čudesa se događaju tamo gdje je Marija i sveci nastaju tamo gdje je Marija, jer silazi Duh Sveti. Oni nastaju sveci po Duhu Svetom u sebi, a to je Duh Boži. Ali novi, zadnji raskol, znači reformisti, oni ne priznaju Mariju. Jel? Zato je u ovom raskolu se udarilo na Mariju. Da se nju makne, da se svece makne, jer tako neće biti onda Duha Svetoga u toj crkvi i onda ćemo lako mi dalje tu crkvu mljeti i satirati i upotrijebiti je da dotučemo ove koji imaju Duha Svetoga. A to su katolici i pravoslavni. I tu je duhovni izvor ovoga kotla u kojem danas gore svi kršćanski narodi. Jer se zapravo rat vodi isključivo na kršćanskim narodima, prije svega na slavenskim narodima. Jer je to prva evangelizacija tu zahvaćena. Ciril i Metod su tu pošli od ozdo, od Soluna preko Makedonije, Srbije, gore do Slovačke i ne znam gdje, prema Poljskoj. Oni su išli tu i onda je jedan od te braća otišao i u Rim. Dakle, bili su u jedinstvu kad je to bilo. Poslije je nastao ovaj raskol. Ali što se dogodilo ovdje? Sjeverni raskol je protjerao Duha Svetoga. I na njegovom mjestu se mogao pojaviti umjesto Duha Svetoga lažni Duh Sveti, a zapravo magijski duhovi, duhovi drugi. I tu sam baš zanimljivo razmatrao neki dan, išao sam gledati posljedice toga drugoga raskola na sjeveru. Odmah taj raskolnički duh, nakon što je napao Mariju i svece i napao je zajedništvo crkveno, znači odvojio se i on od crkve, raskol grijeh, progon Marije grijeh, progon svetaca grijeh, jeli? I onda ćemo mi napraviti jednu racionalnu crkvu koja će izgledati kao crkva, zapravo neće imati crkvenih plodova. Biće čudesa jer i đavli prave čudesa, ali to neće biti više Božja čuda. I sad kad gledam što je danas krajnji doseg ovih plodovi sjevernog raskola. Ovo kad govorim, ovo se ne znači da ja govorim protiv sjevernih crkava i crkve. Ne, nipošto to, nego samo raskrinkavam duha koji tamo zavodi ljude na krivi put,
da misleći da je Duh Sveti nešto, ostanu nekako u nekom predvorju kršćanskom, jer kogod iskreno traži Krista bilo gdje na svijetu i izvan crkvenih krugova, njemu Bog dolazi u susret i pomaže mu. Jeli? Zato ovo ne treba shvatiti što sam primijetio, redom sam samo pisao kako mi je dolazilo, nego treba shvatiti plodovi progona Duha Svetoga, progoni zanemerivanje Marije i svetaca. Kako ćeš onda ti biti svet ako nećeš među svece i ako nećeš svetoj majci Božjoj? I kakav bi to Isus bio koji bi svoju majku protjerao? U krajnjoj liniji imamo taj završni događaj Isusovog života na Golgoti. Jedini apostol koji je do kraja Isusa pratio do same smrti zajedno sa Marijom, to je bio sveti Ivan apostol. Apostol Božje ljubavi koji je na posljednjoj večeri svoju glavu držao na Isusovom srcu, toliko ga je volio. Zato je on apostol ljubavi, za razliku od ove trojice sinoptika koje to su tri svjedoka, svaki je gledao Isusov život pa svak napisao što je znao, pa smo sad sklopili interdisciplinarno, kako se to danas kaže, i onda dajemo nekakvu priču o Isusovom životu. A za razliku od njih koji objektivno promatraju Krista, ovaj je subjektivno poznavao Krista po duhu. I zato što je bio s Marijom do kraja, dobio je Duha Svetoga. Posljednje riječi Isusove su bile: majko, evo ti sina. Ovaj mi je ostao vjeran do kraja. Dakle, njemu daj Duha Svetoga, da po njemu, njemu rekao: evo ti majke. Dakle, Isus je rekao svetom Ivanu apostolu, četvrtom evangelisti: evo ti majke, a sjeverni raskol progoni majku Isusovu. Prema tome, kakav je to Isus sada koji progoni majku Isusovu, koji progoni svece Isusove, koji progoni sve mučenike Isusove, koji su umirali za dobrobit cijelog čovječanstva. Nešto neštima u tome. I sad onda samo mi je došlo da, evo, ovakve stvari možda probat ću preskočiti da nije puno, jer mi je, samo mi se nije izdalo. Plodove duha sjevernoga raskola zapisat ću redom kako mi sjećanja budu izvirali. Na sjeveru vještičarska magija, Harry Potter, kao sastavni dio lektire u školama je u dušama nevene dječice usmjerena protiv vjeronauka. Na sjeveru je prije toga Erika Jung otvorila širom vrata uništenju braka i obitelji. Sa sjevera je začeta demografska propast kršćanskih naroda. Sa sjevera je minirana sveta crkva svojim lažnim ekumenizmom i agresivnim sinkretizmom svog novog svjetskog poretka. Sa sjevera je počeo pokolj kršćana. Na sjeveru su od Sotone suvremene Eve zaiskale svoju zaštitu. Sa sjevera je pedofilija požurila propast svačijega potomstva. Sa sjevera je došla eutanazija, ubojstvo još živih ljudi. Sa sjevera se proširio po svijetu abortus i kontracepcija. Sa sjevera je ledeni djed mraz suprotstavio se svetom Nikoli. Nad svijetom je zastava sa oznakom sjevernog zemaljskog pola samovlasno preuzela primat pravog i jedinoga spasitelja ljudskoga roda. Sa sjevera je započela invazija genocidne sile na sve kontinente. Na sjeveru je sjedište najjače i najmasovnije sile zatorne koja svoje čovječanstvo ne voli. Pod sjevernjačkom tajnom agendom veoma bolno stenje i uvelike izumire kršćanska Europa, ali iz korijenja joj izbijaju i nove mladice. Sa sjevera se u povijesti javlja Antikrist i tako redom. Na sjeveru je Božjem pravu na svoje stvorenje knez ovoga svijeta suprotstavio nepostojeća ljudska prava, a protiv blažene slobode u Božjem raju suprotstavio je anarhiju pod izlikom slobode. Na sjeveru je izmišljena atomska bomba i izmišlja se neprestano sve strašnije novo oružje. Sa sjevera se planiraju i usmjeravaju etničke bombe, takozvane migracije, kojima pod izlikom humanitarne pomoći sila novog svjetskog poretka uništava ne samo male države, nego i sve male i velike kršćanske narode. Sa sjevera su lažna obećanja oduzeli zdravu pamet mnogim dušama i tako moglo bi se dalje. Ali ja sam se prepao kad sam vidio što mi je bilo otkriveno ovdje. Ovo nije optužba naroda, ovo nije optužba ljudi, nego je ovo duhovna analiza
posljedica sjevernog raskola, posljedica zapravo istočnog, odnosno zapadnog, jer mi kažemo istočni zato što su pravoslavci na istoku, a pravoslavci kažu zapadni raskol zato što je njima to na zapadu. Jel? Ali i tu je problem kod nas. Ali taj sjever koji ste rekli, to su zapravo najbogatije zemlje ove naše civilizacije, pa koje onda nekako i dominiraju u nekakvim međunarodnim odlukama. Što će se i kako će se raditi? Po čemu su najbogatije ako su, što se tiče resursa, najsiromašnije? To su ove invazivne, to su ove imperijalne sile. Vrlo je zanimljivo to, taj slavenski bazen naroda ovdje od, ne znam, od ovih ravnica Srednje Europe, pa i ovoga Balkanskoga poluotoka, pa tamo sve do Urala. Dakle, ta cijela nizina, to je bio poljoprivredni kraj. Životne potrebe su tu bile zadovoljene. Nije bilo potrebno drugima otimati. Ali onda su ovi rubni narodi koji žive u škrtim područjima, oni su upadali u taj bazen bogatstva. Tu su vršili ubojstva, uništenja, opljačkali, pokrali žene i otišli, zato su se izmiješali ovoga i genetski ili sa drugima. Recimo, ona i tamo iz Mongolije ide pa dođe do Grobničkog polja da tu umre. Pa onda govore da je to Atila. Onda mi je rekao ovaj jedan grkokatolički svećenik, kad sam pitao za svoje prezime, ali sad to nije bitno, onda mi je spomenuo, kaže, jesi čuo riječ Atila? Rekao, jesam. I kaže, vidiš, to ti je ukrajinski, jer moji su korijeni ukrajinski i ruski, ne znam, nija, na kraju sam doznao da su ipak ukrajinski, sigurnije mi je bilo to, ma bar tako kažu, nemam pojma, u riječniku isto su našli šta znači moje prezime i da je to baš njihova riječ tamo. Onda je, on kaže, jesi čuo za onoga Atilu? Je, kaže, vidiš, taj se čovjek nije tako zvao. Nego kad su ti Mongoli naišli tamo, po tim ravnicama plodnim, onda su sa drvenim batinama u rukama išli, tukli ljude, ubijali ih po glavi, a to se na zapad, na istoku Ukrajine, tamo isto kao i kod nas ovdje, Ekavica, a na istoku, na zapadu Ukrajine je Ikavica. Da, kao Zaporožje ili Zaporižje, vidiš, recimo. I kaže, tamo su oni govorili na istoku, hatelo, hatelo, to jest evo ovoga što ubija batom po glavi, skraćeno rečeno hatelo, a na istočnoj Ukrajini su, na zapadnoj Ukrajini su govorili hatilo, hatilo na ikavici. I od njih je dalje u Europa doznala da dolazi neki Atila. Znači, od Mongolije dolazi pljačkati na ove terene, dolazi do Grobničkog polja kod rijeke. Jel? Onda s južne strane imaš tamo sve ove rubne zemlje, naročito nordijske zemlje gore, jer su ovi gore sjevernjaci držali svoj teren sve do Jadranskog mora u jednom periodu. Dolazili od Ozgo, provale su bile. Pa onda, ne znam, Portugal je ova kolonijalna sila, pa Španjolska je kolonijalna sila, pa Francuska je kolonijalna sila, pa Nizozemska je kolonijalna sila, pa Engleska, pa Sjeverna. To su ti pljačkaški narodi koji žive od tuđega imanja. I to je mentalitet takav koji održava se da ima bogatstvo na temelju ratnog plijena i na principu zavadi pa vladaj. Zato oni petljaju prste unutra i zato je zanimljivo to što je u Rajnskim novinama napisao Marks, a onda je to Krleža rekao da nije Marks nego Engels, nije šija nego vrat. Da nešto je o Hrvatima pisao, jel? Pa da, baš sam to našao. Evo, imam fotokopiju iz te reprinta te knjige. Ovo je strašno što piše tamo. I sad Krleža je kao mladi intelektualac, kao oduševljen za ove komunizam i takve stvari. Ima razloga zašto je to tako.
I sad on kritizira toga svećenika koji je to objavio u nekom kršćanskom časopisu tu gdje u Zagrebu, neki Riger zvao se. I, a evo samo da pročitam što mu veli ovdje. Nije baš previše. Kaže, poslije ovoga uvoda gospodin Riger nam od riječi do riječi navodi sljedeće rečenice i tvrdi da ih je napisao Marks. A ovaj mali intelektualac mladi ide njega pobiti, pa govori ne, to je laž, to je popovska podvala, to je Engels napisao, znaš li, to mu je argument. I kaže ovako, evo sad citata. Tako su u Austriji panslavistički jugosloveni koji nisu ništa drugo nego otpaci od naroda i jedna vrlo zapletana historijska razvoja. Da taj u visokom stepenu zapleteni otpadak naroda vidi svoj spas samo u prevratu čitavog evropskog pokreta, koji za njih ne ide od zapada k istoku, nego bi trebao ići od istoka k zapadu. Kaže, da je za njih oružje oslobođenja veza k jedinstvu, ruska knuta, to je najprirodnije na svijetu. I jednako je s takozvanim Jugoslovenima, ovdje isto piše, gdje je povijest ilirskih Slovenaca, Dalmatinaca, Hrvata i Šokaca. Počev od 11. stoljeća izgubili su i posljednju sjenu političke nezavisnosti, djelomično pod njemačkim, mletačkim ili mađarskim gospodstvom. Iz tih poderanih dronjaka hoće da sagrade snažnu, nezavisnu i za život sposobnu naciju. Jasno je ukratko da su zločini Njemaca i Mađara prema tim takozvanim Slavenima najbolja priznanja, najvrijednija djela kojima se naš mađarski narod može da podići u historiji. Što se tiče Mađara, tu valja napomenuti da su oni naročito iza revolucije, one 1848. Prepopustljivo i premekano postupali prema nadutim Hrvatima. Poznato je da im je Košut davao sve moguće, samo im nije dozvolio da njihovi poslanici govore hrvatski u parlamentu. Popustljivost prema narodu po prirodi svojoj kontrarevolucionarnom jest jedino što se može upisati u grijeh Mađarima. Na sentimentalne fraze o bratstvu koje nam se tu daju u ime kontrarevolucionarnih nacija Europe odgovaramo da je mržnja na Ruse bila i ostala još kod Njemaca prva revolucionarna strast, da je nakon revolucije ove 1848. još pridošla mržnja na Čehe i Hrvate. I da mi u zajednici s Mađarima i Poljacima samo putem najodlučnijega terora protiv tih naroda možemo osigurati revoluciju. Mi sada znademo gdje su koncentrirani protivnici revolucije, u Rusiji i u austrijskim slavenskim provincijama, i nikakva nas fraze neće se uzdržati od toga da sa svojim neprijateljima postupamo kao s neprijateljima. Što bi bilo divno kad bi Hrvati, panduri i kozaci bili prvoborci evropske demokracije, kada bi poslanik Republike Sibirije u Parizu predao svoje akreditive. Budući svjetski ratovi izbrića se s lica zemlje ne samo reakcionarne klase i dinastije, nego će uništiti i čitave reakcionarne narode. I to je jedan dio napretka. Ovo je povijesni dokumenat. On nije zaboravljen. Pa nešto se od toga 45. pokušalo ostvariti, ili? Ne, ali pazi, ovo je djelo sotonsko, genocid tih naroda koji ne žele biti sotonski, koji ne žele biti bezbožni. Bezbožni u našoj varijanti, ali u tajnoj varijanti itekako pobožni, s time da Bogom smatraju Lucifera. Evo, u tome ti se krije sudbina ovdje i sva sudbina se
cijelog čovječanstva ovisi onome što će se dogoditi u kršćanskoj Europi. Zato su svjetski ratovi u kršćanskoj Europi. Oni započinju na liniji raskola, ono što sam jednom kad sam bio ovdje spomenuo, da ne može doći do svjetskog rata dok se ne potuku Srbi i Hrvati, ne zato što su oni Srbi i Hrvati, nego zato što su pravoslavni katolici. Jer se mora iskoristiti energija istočnog raskola koju je Satana napravio među ljudima. Jel? Mi ovdje palimo ratove. Preko nas onda se to raspaljuje dalje jer nam neko mora pomoći u tome ratu. Ipak ono što sam rekao zadnji put, i to mi stoji, nisam pogriješio u procjeni, kad Hrvatima kao katolicima stanu u pomoć u takvom ratu Njemci, a Srbima kao pravoslavci stanu Rusi, pa se preko nas potuku Rusi i Njemci, tada gori čitava Europa. Tada je Europa zapaljena po liniji sukoba Baltik-Boka Kotorska. To je bilo u Prvom svjetskom ratu, to je bilo u Drugom svjetskom ratu, to je početkom Jugoslavije raspadanja isto. Ona je napravljena da nakon onih neprijateljstava u Prvom svjetskom ratu, što su se dogodila, gdje su se razjedinili ovi narodi, pod Turskim carstvom, to mi je rekao taj Udbaš koji je i pripadnik tajnih društava bio, kaže, do početka 20. stoljeća Hrvati i Srbi su bili jedno srce i jedna duša, ali to nekima nije pasalo pa su radili na zavadi. I kako je došlo do toga? Došlo je kad je Austro-Ugarska, kad je ubijen Gavrilo Princip. Gavrilo Princip. Kad je on ubio ovoga Ferdinanda, da. Tu je počeo nesporazum. Jer dotad smo bili jedno srce i jedna duša, kršćanski narodi, međusobno smo mijenjali, davali za bogoslužje Božje hranumove gdje ih nije bilo s jedne ili s druge strane. To je sve išlo u redu do tada. Ali je tu puklo po osnovi pripadništva istočnoj ili zapadnoj crkvi. Ja znam jednoga iz svoga roda koji je bio sudjelovao u toj bosansko-hercegovačkoj buni tamo. Nije mi rođak, ali negdje ima nešto veze s mojim rodom. On je, kad je Turska pala ovdje, on je završio u Zenici u zatvoru jer nije htio prihvatiti da Bosna i Hercegovina bude austrijski protektorat. A ovdje kad je ovaj Gavrilo Princip, za kojeg tvrdim da nije bio Srbin, može se zaklinjati koliko hoće, jer otkud njemu prezime Princip kad je to latinska riječ? Da. On je negdje sa zapada ubačen, da negdje u drugoj, trećoj generaciji bude veliki Srbin, pa će on onda napraviti nešto tako da bi se moglo sve Srbe onda osuditi za tako nešto. On je pripadnik Mlade Bosne. Dobro, teroristička organizacija, tajna organizacija koja je u Beogradu imala sjedište i to je bio povod da Austrija napadne Srbiju. A bila je zapravo zamka za Austriju, jeli, da uđe u rat i u tom ratu da Austrija propadne. Kršćanska carevina Austrija. Pa će se stvoriti drukčija, ne kršćanska Austrija, ali tu je ona propala. I tu je došlo do sukoba ovih naroda. Jer su Hrvati kao austrijski vojnici bili prvi koji su morali ići na Srbe tamo. Čak ima jedno svjedočanstvo jednog čovjeka koji govori da njegov, ne znam, djed, pradjed je pričao da je prvi gradonačelnik Beograda u tom ratu bio jedan Hrvat. Znaš, jer su hrvatska vojska prešla tamo i onda su ovi rekli, vidiš ti kakvi su oni, dosad smo bili braća, onda je uzvratno bilo opet na drugu stranu, pa ovamo tamo i stalno se igra isti ping-pong u korist mržnje, u korist osvete, jer svaka mržnja i zločin rađa osvetu, osveta rađa osvetu i tako nema kraja. Nema mirotvoraca u ovom vremenu. Nema ljudi kojima je stalo do toga da mir imaju svi ljudi na svijetu, a ne da mi imamo koristi i da ne prestano progonimo nekakve svoje neprijatelje. To je problem ovoga vremena. I to je nedostatak vjernosti Božjem evanđelju, jer u evanđelju je sve rečeno na koji ćeš način pobijediti Sotonu, jer se radi o Sotoni u pozadini. Evo. I zato su slavenski narodi podijeljeni, gore recimo Poljaci i Rusi neprijatelji moraju biti, ovdje dolje moraju Srbi i Hrvati, jer tu se dodiruju te ploče katoličanstva i pravoslavlja. Jel'i?
I ima jedna zanimljivost kod Poljaka, to je narod slavenski, ali najnerazumljiviji svim Slavenima ostalim od sebe. Imaju toliko čudan jezik i te glasove što ih imaju tamo i to pismo kojim pišu tamo, jer nije sličan ostalim narodima. Zašto? Jer za vrijeme inkvizicije, kad su inkvizitori bježali prema Rusiji da nađu zaštitu od inkvizitora tamo, oni su morali preko Poljske preći i tamo su se ukorijenili i tamo imaš njih koji nisu Slaveni, ali kroje sudbinu Slavenima. Jedan od njih je ono na Čertanije napravio isto, pa predložio ovome, pa ovaj tamo primio to kao plan i da bi se mi onda poslije toga klali na ovakav način. A to je Poljak jedan, pripadnik tajnog društva, on je napisao taj program jer je trebalo za tajno društvo zavadi pa vladaj. Ajmo tako, pa će oni se loptati tamo ovamo jedni protiv drugih, samo da nisu u slozi. Pa dokle će ti slavenski sukobi trajati? Ima jedna zanimljiva stvar što je rekao pokojni svećenik i pjesnik Ivan Golub, ja sam ga poznavao, dragi čovjek, sveti čovjek. On ti je proučavao ovoga našega Križanića koji je, kako je njemu ime, Jura, jel nije? Križanić ovaj... Jure Križanić, ne? Da, Jura. A on je išao u svoje vrijeme gore negdje u Moskvu, negdje je tamo bio, da proučavao kakvi su odnosi, ne znam, kako kršćanstvo izgleda tamo. I on je zapisao da će slavenski narodi odigrati ključnu ulogu u mesijansko vrijeme. To je 16. stoljeće, ili kao? Pa da, ali valjda po proroštvima, po nečemu. Sad je umro, Ivan Golub je umro. Eto, ali on je bio jako zadivljen njime i proučavao njega. Zanimljivo je isto tako zbog čega su ovi naši pjesnici i pisci nesretni Krleža i Andrić tako završili. Recite do kraja. Da. Pa Krleža je bio najnesretniji od svih ovih kršćanskih, hrvatskih pisaca. Pokojni doktor Bratoljub Klajić govorio je, kaže, on je zato proučavao sve živo da dokaže nama, jer on je išao u vojnu školu, kaže, da kaže da i mi zna, da i on zna koliko znamo mi koji smo gimnaziju završili. Tako se on našalio s time. Ali što je on bio? On je bio vanbračno dijete katoličkog svećenika Skaptola i njegova majka tamo. Možeš misliti kako je bilo to i duši, koju sramotu je on doživljavao u svome gradu. I zato je on cijelo vrijeme sve hrvatsko i katoličko grebao sa sebe. I pripao, naravno, idealan je bio za ta tajna društva da bude u klubu oni koji će to progoniti, a Andrić je na drugi način problem riješio. On je isto nastao u vagonu jednom na putu od Travnika prema Sarajevu i tamo ne znam koje mjesto. On je pak fratarsko dijete i onda kad se sastanu ovi diecezanski svećenici i fratri, onda fratri kažu naš je dobio Nobelovu nagradu, a vaš nije. Tako jedne gorke šale. Uglavnom, on je napisao najbolje svoje djelo, zbirku pjesama Ex Ponto. To je biser nad biserima, mala zbirka, to je prva koju je izdao. Međutim, da bi pripadnik tajnih društava bio, morao je toga se odreći i nikad u sabranim dijelima nije to učinio. Evo, za kraj, gospodine Bundalo, s obzirom da smo, ovaj citat koji ste pročitali o Hrvatima, pa što su Marks i Engels govorili, s obzirom da dolaze ta neka, vidimo, ratni sukobi, razne krize na sve strane izbijaju i sve to ima potencijal da se strašno raširi, ne? Vidimo u našem susjedstvu isto puno se zvecka oruđem, prijeti se na ovo, na ovaj način. Svi narodi se naoružavaju. Trebamo li mi u Hrvatskoj strepiti i bojati se za svoju budućnost? Ako smo, ako sad krenemo Bogu iskreno i zamolimo, evo ja ne znam što se događa, ali znaš ti, pa tebi život predajem, ti koji si me stvorio, ti me brani, ko to učini bit će spašen. Ne treba tu puno nekakvih pokora, molitava, obrazaca, sastanaka, nečega, to ne spašava, nego spašava naše predanje. Hoću li ja da živim od onoga koji je meni dao život,
i koji mi nudi raj, ili ću živjeti od darova onoga koji je neprijatelj Boži i moj. Daj mi obećanja, a vodi me u propast. Tu je problem veliki. I ima velike nade, nevolje ove, zašto su dopuštene? Upravo zato da čovjek se razočara u svoje idole, da se vrati korijenima svoga podrijetla, a mi potječemo od Boga koji nas je stvorio. I da njemu predamo da on uredi ovo. Preko noći može sve biti uređeno. Za one koji tako htjednu učiniti. Ali za one koji se ne mogu odreći oružja, koji se ne mogu odreći mržnje, koji se ne mogu odreći aspiracija na tuđe terene, koji se ne mogu odreći na obešćašćenja tuđih žena, tuđih kćeri. Za takve ne može drugčije biti. Ići će sa onim koji mrzi čovjeka i Boga. Dakle, završit će sa Sotonom u paklu. I ono što je meni žao tih ljudi zbog njihovog izbora, ali to Bog poštuje. Kad Sotona, koji je toliko tašt da se smatra Bogu ravnim, shvati da u pakao nije dobio ni jednog sveca, nego samo ljudski otpad, kojim će bijesom iskaljivati tu svoju taštinu na tim ljudima koji će biti s njime. Oni će postojati vječno, jer je duša vječna, ona ne može nestati, zato je Bog stvorio dušu da bude vječna, jer on je vječan da vječno živi s vječnim Bogom u njegovom vječnom raju. Duša ne može nestati, pa kao što energija ne može nestati, ona mijenja obrasce, kinetička, potencijalna, električna, magnetka, ne znam kakva, ali energija ne može nestati. A što je drugo duša nego energija? Isto svoje vrste, na poseban način. Jel? I zato ovo je vrijeme odlučujuće za sve. A ja mogu povjeriti nešto što mi je gospodin rekao 2013. godine. Možda je nekom korisno to znati. Kad sam pitao gospodine, pa što je ovo, gdje se mi to nalazimo kad danas više ne smiješ biti muško, žensko, otac i majka, to znači ne može se više začeti ni jedno ljudsko biće, pa to je kraj povijesti. Gdje smo mi to? Onda mi je došla riječ, vrijeme milosrđa je završeno. To ne znači da milosrđa nema, jer ljubav ne može biti bez milosrđa, nego je to je zadnje što je Bog ponudio ovome naraštaju. Zato je Ivan Pavao II. Proglasio blagdan milosrđa Božjega sljedeće nedjelje nakon Uskrsa. Kaže, vrijeme milosrđa je završeno, ovo je priprava za sud. Razdjeljenje će zahvatiti sve stvarnosti ljudske, brakove, obitelji, rodove, narode, crkvu, sav svijet. Nitko neće biti pošteđen kušnje u kojoj će se morati opredijeliti svi će mlaki, stati na stranu moga neprijatelja i postati moji žestoki protivnici. I danas kad gledam o najvažnijem pitanju na svijetu i u životu, tko je tebi Bog i tko je tebi čovjek? Oko te stvari nema više mlakih ljudi ili su gorljivo za ono što je od početka štimalo i dovelo nas do ovoga, a to je Božja volja i Božja objava. Ili su za novotarije po svaku cijenu samo da budeš luđi i drukčiji od najluđih i najdrukčijih. Evo, to je, ljudi su u sebi rascijepljeni. Ali što radi? Molim Boga da spasi nejača, da spasi zalutale duše koje su prijevarom đavolskom pošli krivim putem pa im se raspada sve u životu. Eto. A još jedno pitanje, pa sad kad ste spomenuli pakao, ali možda brzo, malo mi to, jedna stvar mi je tu nelogična, ne? Znači neko radi, neko je 30, 40, 50 godina u životu glup i radi gluposti i loše stvari, zle stvari, ne? Kako onda može za to biti kazna beskonačno, kažnjavanje? Znači, ne bi trebalo onda biti proporcionalno? Ne, ovaj život je vremenit. Recimo. Ovaj život služi samo zato da imamo vrijeme slobodne volje gdje ćemo mi isprobati malo dobra, malo zla, malo dobra, malo zla. 100 godina probaš, pa ćeš valjda donijeti zrelu odluku na koju ćeš stranu. Zato je to vrijeme Božjeg strpljenja s nama dok mi ne donesemo svoju konačnu odluku na koju ćemo stranu stati. A kad izaberemo, nema razloga više da budemo ovdje. Jel? Onda stupa vječnost, onda smo na pragu vječnosti, a vječnost je vječnost, tu nema više promjene. I mi imamo slobodnu volju samo u vremenu, radi izbora. Inače nema slobodne volje dalje. A što je slobodna volja? Slobodna je volja mogućnost da se odreknem svoje nesavršene volje u korist dobre Božje volje koja me stvorila i pripravila mi vječni život.
ili da za 5 minuta nekakve seksualne ili u krađi nekakvoj lopovluku nekakvome, da prodam dušu Sotoni upakao za sitnicu koja će proći još ovoga dana. E tu je mudrost ljudska, đavolska, kad se opredjeljujem za sitne dobitke, za privremene dobitke, a ne da se brinem za vječnost svoje duše. Jer mi smo nastali i prestati postojati ne možemo. Ne možemo. Kao kad sam ja, a dobro, sad to ću dirnuti u crkvu, ali nek bude. Kad sam čuo da je bila ona sinoda o obitelji, prije toga se raspričalo na spolnom području, malo pričaj malo ovamo, ne znam, homoseksualnost, lezbijsko, briga, nebriga, ovi, oni, opet je nastala jedna i tu podjela oko tih stvari, jer, oko stavova tih ljudskih. I na kraju završi sinoda, ja koliko sam čuo, nije bilo nikakve nove, nije bilo nikakve odluke na kraju. Nego završi, bila je samo izjava, sve ostaje po starom. Bar sam tako čuo. Ako ne mogu to suditi o tome jer nemam baš papir kako je to napisano i rečeno, ali došla sinoda, prije toga se razgovaralo, uzbudili se ljudi o istospolnosti ili o bračnoj ljubavi. I ja sam se samo zapitao, rekao, Gospode, pa što je ovo bilo? Zašto je sazvana sinoda koja nema zaključaka, nego sve ostaje po starom? I onda mi je došla riječ, sjetio sam se kako su ovi dolje minirali onu branu Peruču, pa srećom nije srušena jer bi bio potop tamo. Meni dolazi riječ, kad miniraš branu, nizvodno je potop. A ovim pričama o seksualnosti i drugim pogledima je minirana brana čednosti koja je čuvala zajedništvo muška i ženska kao čovjeka Božjega, u kojem će Bog stvarati i odgajati po roditeljstvu svoj ljudski rod kroz generacije. Jel? Kad miniraš branu, nizvodno je potop. A onda mi je došao još jedan tvrdi govor, kao da mi je rekao neko od pradavnih mojih predaka iz Bosne, jel? Baš onako na tvrdom bosanskom seljačkom govoru kaže, kad razvežeš učkur, gaće same padaju. Učkur, to je turska riječ za ovu vezicu kojim se, mi kažemo, remen za hlače, jel? Kaže, kad razvežeš učkur, gaće same padaju. A ovdje je razvezan učkur, drugim riječima, dopušteno je da parlament odlučuje je li čednost ili nije čednost. Što je bolje? Znaš, tu je nastala, prestala postojati disciplina koja drži, kao što koža drži sve organe u sebi, ne možeš bez nje s organima hodati kroz svijet. Mora biti nešto tako, mora biti disciplina istini. To se dogodilo. Onda sam ja pitao, rekao, ma Gospodine, ma ko mi to reče? Kaže, to je tvoj predak iz 16. stoljeća koji je bio pravednik među ljudima na zemlji, a sad je u mome raju. Ajde, rekao, hvala Bogu da imam nekoga i da je tamo. Valjda će se za me pomoći. Ispričavam se za ovu privatnu izjavu. Ja nisam stručnjak i ne zanima me uopće interdisciplinarni pristup, kopanje po arhivima, jer jutro sam se uvjerio ovoga kako je ta povijest. To je najgore od svih znanosti, najveća bludnica na svijetu, jer nateže doslovce ko kako hoće, znaš, svaki, ko kad se otimaju za pokrivač, pa ovo je moje, ovo je moje, jel? Ona ima dvije varijante. Suvremena povijest ima dvije varijante. Ima nacističku i ima komunističku. Odnosno, bolje rečeno, nacional-socijalističku i internacional-socijalističku, jer to je pravi naziv. A kad ti kažeš nacizam, komunizam, misliš da je to nešto dijametralno suprotno, a ne, nego to su dvije varijante istog socijalizma. Jeli? I to je ubačeno kao mina u sve kršćanske narode u Europi, da oni ne mogu krenuti dalje nigdje u ovakvim kriznim situacijama koje su nametnute nama, nismo ih mi izmislili,
Ako im nisi poslušan na vrhu, onda će ti po nacizmu, u našem konkretnom slučaju, otvoriti novi rast na Dunavu. Ili ako neće ovi drugi, onda će ti napraviti građansku revoluciju u Zagrebu i u Hrvatskoj. To govorim slikovito. Tako da postoje te političke ucjene. Spasitelji daju ucjene, a kad mi uđemo unutra, onda nadrapamo u tome. Pa je li ovaj neki prosvještaj bio neki dan na Markovom trgu na tragu tih nekih pokušaja dizanja revolucije? Pa ovo je strašno što se događa već dugo vremena. Tolika nesloga u našem saboru. Ko štakori se grizu međusobno ispod svake intelektualne i moralne razine tamo. Samo što još jedan drugom ne režu uši, noseve i ne znam što sve skupa. To je sramota da na ovakvu kulturu, umjetnost, uljuđenost jednu koja je njegovana, stoljećima njegovana i počevši od sela naših gdje se moralnost opstanka obitelji i roda toliko čvrsto razvila, nepogrešivo razvila, da smo preživjeli 1000 godina i više, jel? Da na jedan put sve je relativno. Nije istina. Nije istina. Jel? Evo. Zato velim, toliko nesloge u Saboru, toliko nesloge u odnosima muževa, žena, roditelja, djece, generacija unutar škole. Svaka druga, treća godina, odnosno svake četvrte godine kad se mijenjaju ovi ciklusi izbora, dolazi neka nova reforma. To je ključna riječ reforma. Što znači reforma? Prići nečem što ima formu, dakle što je stvoreno, pa ga razoriti. To ti je reforma. Iza toga nema. I što god se reformira, to postaje sve gore i gore. Reforma školstva uništila školstvo, proizvodi idiote na kraju. Reforma zdravstva dovela dotle da se ne možeš više liječiti. Nema lijekova, nema liječnika, nema nikoga tamo. Priučeni ljudi nešto rade. Reforma svih drugih stvari u društvu. Nesloga u tome, nesloga na ulici, nesloga u dućanu, kud god kreneš. Mi smo unutar sebe razoreno društvo i to kapilarno razoreno. A što se događa? Oružja do posljednjeg Ukrajinca, kako je neko rekao, nemam pojma ko je to rekao, ali je strašna to riječ. To može reći samo neko ko želi da nestane Ukrajinaca do kraja. Jeli? Onda sam mislio, a što onda kad ih nestane? E, pa mi smo uložili velik novac za njih da oni pobjede, a sa što im kriv što nisu pobjedili Ruse? Ovo je sad naša zemlja. Može i takva biti igra u pozadini. Ako je to istina, tako što je rečeno, ali ne bavim se politikom, ali čujem i nisam dao uništiti svoju osobnost. Ona je kreativna u Bogu, pa dobijem svjetla više da razumijem što se događa. Inače ne znam, inače zapadnem u ove. Evo, možda za kraj, malo nade za... Sad smo se vratili na onu početnu temu gdje ste rekli da je ušao crv u teglu. Da. Kako da, evo, naši gledatelji probaju tog crva nekako se... spasiti od njega. Ne? Nemojmo spašavati državu, nego sebe i svoj rod. To možemo učiniti u Bogu. Spasimo liniju rađanja. Recimo, kad sam ja dobio jedan put u molitvi, to je vrlo zanimljivo, došla mi riječ moli za hrvatske rodove. Ja to naravno rado prihvatim, pa sam mislio to treba litanije za duše u čistilištu, jer ne znam kakva bi druga bila molitva za rodove. Ja probam, ali ništa. Osjećao sam, nije to, ne znam što je to. I ja molim za hrvatske rodove i hrvatski narod. I kad sam rekao hrvatski narod, Bože moj, ko da nisam rekao. Rekao, šta je ovo Bože, kakva je to odgovoća? Molim te, Gospodine, spasi hrvatske rodove i hrvatski narod, jer mi je rečeno rodove i hrvatski narod, opet ništa. A ja se prepao, što je ovo Bože da ne mogu reći hrvatski narod? I onda mi je postalo jasno, kad kažeš hrvatski narod, moderni narodi ne idu linijom rađanja, nego političkom linijom. Kad ti kad pogledaš, evo možeš vidjeti koje to izdali su ovaj popis stanovništva što je bio 2011. i tamo u predgovoru ima prezimena kojeg su podrijetla. Kad kažeš hrvatski narod,
U današnjem pojmu hrvatskog naroda ti imaš hrvatskih rodova, izvornih, koji kroz povijest teku. Ti imaš tamo, ne znam, Poljaka, Čeha, Slovaka, ovih Njemaca, Austrijanaca, Talijana, Albanaca, imaš i Srba koji su prišli tu, imaš Roma koji su postali Hrvati, isto. Imaš Rusa i Ukrajinaca koji su postali Hrvati. Dakle, to je mješavina naroda, to je kula babilonska. Svaki narod ima svoj mentalitet. I kad ti uzmeš, dakle, tu mješavinu raznih naroda koji se danas zove politički hrvatski narod, mentaliteti se slažu. Zato se ljudi pitaju otkud toliki hrvatski jal, zašto propadaju, zašto je nesloga takva u Saboru. Sudaraju se mentaliteti raznih naroda koji su se slili u politički narod koji se zove ovako. E to su ta dubinska, neću reći istraživanja, nego rasvjetljenja, bolje rečeno, jer ja ne istražujem ništa, nego čekam da mi bude jasno što je to. To čekam. Da. Evo, malo su ovo šokantne stvari, vjerujem da će, prepoznat ćeš one koji su đavoli, oni će vrisnuti do neba na neke stvari, jer sam dirnuo u njihove jake točke. Znaš, i dopustio sam da čovjek misli svojom glavom što je zabranjeno. Jer nije politički korektno govoriti istinu, nego je korektno lažati kako gazde kažu. Da. Eto. Gospodin Bundalo, hvala vam lijepo na gostovanju i zanimljivim riječima. Ma Bogu hvala, spasi Bože ove narode da se vratimo natrag. Pazi, mi ovdje imamo ratove najbliže ovdje, između Srba i Hrvata. Između Srba i bosanskih muslimana koji su sada postali Bošnjaci. Svi smo mi bili Bošnjaci po Bosni, a ne po tome, ali dobro, sad oni imaju takav naziv. Pa onda između Hrvata i Bošnjaka, vidi, svi su sa svima se morali tući. A i Hrvati i Srbi i bosanski muslimani, odnosno ovi Bošnjaci, su Slaveni. I moraju se tući Slaveni međusobno. Sa Rusijom tamo moraju se tući Ukrajinci, moraju se tući Poljaci, moraju se tući Slovaci, Česi, Slovenci, Hrvati, slati oružje, jeli, tamo, da se protiv Slavena. Sudjelujemo u međuslavenskom ratu. Bila je ta ideja panslavizma koja je u Češkoj počela, zato ovi govore o Češkoj, Hrvati i Česi. A zagovornik nje je bio i biskup Strossmayer. Ovoga, naš ovaj, i zato smo na listi za odstrel, zadaća budućih ratova i revolucija, da istrijebi to smeće civilizacije koje se opire napretku, kako je rečeno. Znači, to su slavenski narodi. E, i međusobno ratuju. Za čiji interes? Na kraju, ko gine, recimo, sad u Ukrajini? Ginu Ukrajinci, ginu i Rusi. Ko gine u ratu između Srba i Hrvata? Ginu Srbi, ginu Hrvati. Ko gine u ratu između Hrvata i muslimana ili Srba i muslimana? Ginu Hrvati, odnosno Srbi i muslimani. Prema tome, ne isplati se to. I zločin je svoj narod voditi na pokolj. To su dubine biblijske i Božji čovjek ide ovim putem. Ja ljubavlju mogu osvojiti svakog čovjeka, jer u ovom svijetu nema ljubavi. Kad ga zavolim, to je ono što ne možeš naći u ovome svijetu. I tako živim. Kud god krenem, jako me vole ljudi, jer ja jako volim ljude. Meni je Gospa rekla, recimo, 2008. godine, kad sam bilo doček nove godine, pa sam iza ponoći molio, i dođe mi riječ, nježni majčinski glas, kaže: ne dajte ni jednu dušu Sotoni, makar se koja sama njemu htjela predati, zaista ne znaju što čine, velika bijeda njihova. I to sam ja sazreo do kraja. Ne dam ništa ljudsko Sotoni, to je moja ljudska narav, to tvoje oko je moje oko, tvoja patnja je moja patnja, tvoja radost je moja radost. Ne dam Sotoni, ne dam zlu, ništa ljudsko, ni onoga najgoreg na svijetu, jer on jadan je pod utjecajem zloga, to čini, nije stvoren takav. Niko, ni jedna beba nije stvorena da bude zločinac.
ali u ljudskom inženjeringu, u ljudskom društvu postaje ovakav ili onakav. Ovisi koji duh se nametne tamo. Zato treba biti strpljiv s ljudima i može se ljubavlju pobijediti svakog koji je usijane glave na mudar način. Ljubi, moli i ne boj se, onaj kad Sotona vidi da si sav u ljubavi, on u ljubav ući ne može jer Bog je ljubav, jel'i? Pa ne može ti naškoditi, a ne može ni onima koje si uzeo. Tako da ima more ljudi koji do neba zahvaljuju. Mole, ja samo kad sam bio bolestan, recimo sa onom koronom, kad je sin rekao, tata, pa ovo nije normalno, sav svijet moli za tebe. Jedan mi je čovjek rekao da se pridružio jednom pozivu da se moli za moje ozdravljenje. Milijun ljudi je bilo prisutno u tome. Sve sami od sebe, niko nije tražio ništa. Zašto? Jer ljubav se širi, ljubav se pamti. Ali bi zato trebalo zloću zaboravljati da zloća ne ostane u nama. Jer onaj ko mrzi, primio je đavla u sebe, taj će đavo uništiti i njegovu dušu i njegovo potomstvo, a onaj neće koga mrzi ni znati da ga mrzi neko. Treba nam Božje mudrosti, a ne ove ljudske, odnosno đavolske, kako kaže Isus. Eto, može biti točka što se mene tiče. Dobro, evo, hvala još jedan put na gostovanje. Evo, dragi prijatelji, toliko za ovaj puta. Ako niste stisnuli like, možete to sada, pa da ovo dođe do što šireg broja gledatelja. Znate već psalam 109 za naše neprijatelje, ali možda bi ovaj puta bilo dobro, možda bi ti neki psalam za naše prijatelje, koji god da jesu, pa možda da i sa jednom pozitivom krenemo nakon ovakvog razgovora. Beri, evo, nemoj ovaj puta puštati reklamu za knjigu, mislim da ćemo taj dio morati odraditi kasnije. Dakle, to je bilo sve. Vidimo se ponovo za malo više od 48 sati.